Dalje je sudac Radovan Dobronić rekao da na sjednici uopće nije bilo raspravljanja o argumentima, nego je svako zauzeo svoju busiju i iz te busije rekao ja sam takvog stava i doviđenja. Tako sudac ne može raditi svoj posao. Sudac koji zauzima busiju, koji ne razgovara argumentirano, nema što tražiti na sudu. Sudac mora razmotriti sve ono što mu je na stolu. Meni je žalosno da nakon 4,5 godine od kolektivne pravomoćne sudske presude, 8 godina nakon konverzije, dio sudaca uopće nije razmotrio što je to konverzija, što su ljudi konverzijom dobili i što u stvari konverzijom nisu dobili na temelju direktive 93/13. To je žalosno i poražavajuće za one suce koji tako razmišljaju. Dakle, nakon svega ovoga, ili će biti nova sjednica, ili će se razmotriti neke druge metode koje su na raspolaganju građanskom odjelu Vrhovnog suda, citiram predsjednika Vrhovnog suda. Odmah nakon izjava suca Radovana Dobronića, banke su skočile na zadnje noge, naravno one ne žele vratiti opljačkano, i njihove dvije temeljne teze su da sudac Radovan Dobronić pritišće suce, i druga teza je da ukoliko budu morali vratiti novac, da će bankarski sustav ući u ekonomsku, u krizu. Da će biti u krizi. Drugim riječima, da bi mogao bankarski sustav kolabirati ako vrati opljačkanim potrošačima njihov novac. Prvi put mi je rekao jednom na hodniku, kad smo inzistirali na ništetnosti ugovora, da nemojte inzistirati na ništetnosti ugovora jer će potrošači plaćati zatezne kamate. Zamislite, meni je predsjednik Vrhovnog suda u saborskom hodniku rekao, tadašnji predsjednik, nemojte inzistirati na ništetnosti ugovora jer će potrošači plaćati zatezne kamate. Dakle, on u tom trenutku nije znao da zatezne kamate plaća samo nepošteni stjecatelj. Predsjednik Vrhovnog suda nije znao da u slučaju ništetnosti ugovora zatezne kamate plaća samo nepošteni stjecatelj, a to je banka. Glavni prosvjedni zahtjevi bit će prvo da Vrhovni sud mora odmah i bez odlaganja donijeti potrebno pravno shvaćanje vezano za 55.000 ljudi koji su konvertirali svoje kredite, a pravno shvaćanje treba glasiti imaju li ili nemaju pravo potrošači s konverzijama utvrđivati pravo na puno obeštećenje. Utvrđivati jesu li konverzijom u potpunosti obeštećeni. Dakle, nije odgovor imaju pravo na lovu, nemaju pravo na lovu. To nije odgovor. Odgovor je oni imaju pravo ili nemaju pravo na sudu utvrđivati jesu li potpuno obeštećeni. A jesu li potpuno obeštećeni, izračunava sudski vještak, financijski vještak, a ne sudac. Sudac koji kaže nemate pravo je arbitar, a nije sudac. Dakle, ovih 6 sudaca koji su protiv nas, a za banke, u stvari su protiv prava, protiv vještačenja, protiv prava Europske unije. Što se tiče same organizacije prosvjeda, ona je već u punom jeku. Prvi pozivi su već upućeni i članovi koji su spremni i voljni doći u Zagreb javljaju nam se iz cijele Hrvatske. Tako da smo za sada jako zadovoljni i odazivom i podrškom naših članova. Za građane i članove izvan grada Zagreba, znači iz svih većih gradova Zagreba, cijele Hrvatske, bit će organizirani autobusi, tako da će svi koji nas žele podržati moći doći na prosvjed. To će im biti omogućeno. Imamo mjesec dana za organiziranje ovog prosvjeda i svaki od tih dana ćemo iskoristiti maksimalno da 1.4. u Zagrebu, na Zrinjevcu, okupimo što veći broj ljudi.